Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. Evo što smo danas izabrali za vas. 15. siječnja Hrvatska obilježava važnu obljetnicu. 25. je godina kao međunarodno priznatoj samostalnoj i neovisnoj državi. Hrvatska seljačka stranka bira novo vodstvo. Za predsjednika samo jedan kandidat, Krešo Beljak. Minusi malo popustili, stiže snijeg. Kada i koliko zna Krometeov Kristijan Božarov. Najprije vijesti. Saborski zastupnik i bivši ministar financija SDP-ov Boris Lalovac povlači se iz javnog djelovanja nakon sinoćnje emisije Bujice emitirane i u našem programu u kojega je bivša supruga Tončika Anastazija optužila za fizičko zlostavljanje. Zbog obiteljskog nasilja ga je i prijavila policiji u rujnu 2016. par dana nakon održavanja parlamentarnih izbora. Lalovac je u priopćenju za medije napisao da su navodi njegove supruge potpuna neistina i to će na sudu, kaže, dokazivati. Isključivo posao države je riješiti problem Imunološkog zavoda, a ako traži strateškog partnera, onda je jedini istinski i pravi grad Zagreb ili će to grad preuzeti na svoja leđa, poručio je gradonačelnik Bandić nakon sastanka održanog s predstavnicima sindikata EKN-a u gradskoj upravi. Ko malo dijete, kaže Bandić, bio bi sretan da to zajedno riješe s vladom i da pače, uvjeren je da će tako na kraju i biti. Inicirat će i da to bude prva točka sastanka zakazanog za 19. ovog mjeseca u Ministarstvu zdravlja, te da će nakon njega okrenuti novu stranicu za spas Imunološkog. Nisu u pitanju novci. U pitanju je projekt. Za kvalitetne projekte u ovom gradu i ovoj zemlji uvijek ima. Samo je pitanje što je prioritet. Za grad Zagreb je to prioritet. Non plus ultra. Nije, kakva je država i grad Zagreb ako nemaju 50 milijuna eura zajedno da riješe tvrtku od strateškog interesa za ovu zemlju i ovaj grad? To je tehničko pitanje. Pitanje političke odluke. Ukoliko država to ne može ili ne želi, onda je stav sindikata EKN-a vrlo jasan. Onda idemo zajedno sa gradom Zagrebom, molim, bitno je naglasiti, sa gradom Zagrebom u priču spasa Imunološkog zavoda. Dakle, ne prihvaćamo nikakve strateške partnere, menadžerčiće, tajkunčiće, ljude iz biznisa, strance i sve ostale. Nakon afere Nevistić u medije izlaze nove priče o rodbinskim vezama u gradskim uredima. Obitelj gradonačelnikovog vozača Željka Jurčića tako prima 4 plaće iz gradske blagajne. Kako prenose mediji, uz glavu obitelji, posao u gradu imaju sin, kći i nevjesta. Bandić se pravda da kada bi se gledalo tako tko se kako preziva, moglo bi se izvući ime bilo kojeg od 24.000 zaposlenika gradske uprave i napisati takvu priču. Njemu je najvažnije da su poštovani procedura i zakon. Da li je točno da je 5 članova obitelji vaše dva vozača zaposleno u gradu? Molim vas, provjerite to u uredu za stručnoj službi gradonačelnika. Poslali smo bili upit, ali nismo dobili. Dobit će to, molim vas. Ja vas molim. Dobit ćete pisani odgovor. Postavite pitanje nadležnom uredu. Odvožnju otpada građani trebaju plaćati po njegovoj stvarno proizvedenoj količini, nikako po volumenu kante. Odvoziti ga se mora svaki drugi dan, trebamo puno više zelenih otoka, bolju edukaciju građana o tome kako se otpad razvrstava, pametnije iskorištavanje otpada kao sirovine i energenta. Ukratko, gradu je nužno potrebna strategija pametnog gospodarenja otpadom. Istaknula je to kandidatkinja za zagrebačku gradonačelnicu HNS-ova Anka Mrak-Taritaš. Jakuševac više nije uopće tema. Jakuševac se mora zatvoriti. Jakuševac je završena priča. Alternativa je sortirnica otpada, energane, kompostane, dakle sve modeli su mogući i svim modelima treba voditi računa. Grad Zagreb nije samo centar, Grad Zagreb je i Novi Zagreb sa zgradama velikim, Grad Zagreb su i obiteljska naselja, različito je u Sesvetama, različito je u Gornjoj Dubravi, različito su ovim naseljima na obroncima Medvednice, različito je u gradu.
Da sve ima svoju dobru, ali nažalost i lošu stranu, pokazuje humanitarna akcija doniranja jakni za potrebite u Tkalčićevoj 61. Koliko god se brzo vješalice pune, toliko se i prazne, no nažalost ne zaogrnu svi kaputi poštene ljude. Prema riječima Marte Grubišić, vlasnice trgovine PMS ispred koje stoje kaputi, oni koji već imaju pune džepove još će se ih napuniti, preprodajući donirane kapute koji njima samima ne trebaju. Očito da je poštenje stran pojam nekim građanima Zagreba. I u roku dva dana se desi ovaj kaos. Kaos je. Pa, da, tražene su, ali to dolazi do te mjere da se tu skupljaju ljudi, da doslovno čekaju da otvorim, biraju, traže, ko na placu, trgaju se, svađaju se, deru se, pa se pune vreće, pa će to vjerojatno preprodavati. Tako da je u stvari ona jedna dobra ideja, nije baš tak dobra ideja, nažalost. I vrijeme sutra, većinom oblačno s oborinama glavninom od sredine dana. Već ujutro kiša koja se može smrzavati na hladnom tlu, a poslije podne u zahladnjenje kiša će prijeći u susnježicu i snijeg. U stvaranje snježnog pokrivača većeg od 10 do 15 cm. Umjeren do jak jugozapadnjak poslije podne će okrenuti na sjeveroistočnjak. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 3, najviša dnevna od 6 do 8 stupnjeva Celzijevih, no prema večeri osjetno će zahladiti. Republika Hrvatska već je 25 godina međunarodno priznata, samostalna i neovisna država. O tome i u kakvoj Hrvatskoj živimo danas, kakvoj ju zamišljamo u budućnosti, razgovarat ćemo s našim gostima nakon uvodnog priloga. Prije 25 godina, točnije 15. siječnja 1992. godine, Hrvatska je postala državom u pravom smislu te riječi, punopravnom sudionicom svjetskih zbivanja. Naša je zemlja 15. siječnja 1992. međunarodno priznata. Iako su priznanja počela dolaziti i prije toga datuma, prvi je to gotovo mjesec dana ranije učinio Island. Tog sudbonosnog 15. siječnja našu je zemlju priznalo svih 12 tadašnjih članica Europske unije kao i neke druge zemlje. Te večeri prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman u emotivnom je obraćanju naciji poručio: današnji dan bit će zlatnim slovima uklesan u cijelu 14-stoljetnu povijest hrvatskog naroda na ovome prostoru, za nas svetom tlu između Mure, Drave, Dunava i Jadrana. Toga 15. siječnja 1992. kada je Hrvatska postala međunarodno priznata država, domovinski rat bio u punom jeku. Gotovo trećina zemlje bila je pod okupacijom tadašnje JNA i srpskih pobunjenika. Na svoje tada priznate granice Hrvatska je izišla tek po završetku mirne reintegracije Istočne Slavonije i Podunavlja, točno 6 godina od priznanja, također 15. siječnja, ali 1998. 25 godina poslije, Hrvatska je punopravna članica Europske unije. Na čelu joj je 14. vlada, 12. premijer. Imamo od 4. po redu, ali prvu ženu, predsjednicu, koja će prigodno, povodom ove važne obljetnice, uručiti povelje zahvalnosti najzaslužnijima za stvaranje moderne hrvatske države. Povelja će biti uručena obitelji prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, hrvatskim braniteljima, tadašnjoj vladi nacionalnog jedinstva na čelu s Franjom Gregurićem, kao i veleposlanicima i obiteljima, kako se to kaže, osvjedočenih prijatelja Hrvatske, na primjer papi Ivanu Pavlu II, Margaret Thatcher, Helmut Kohl, Hansu Dietrichu Genscheru. Četvrt stoljeća Hrvatske svečano će biti obilježeno na razne načine, od svečane sjednice sabora, svečanog primanja za diplomatski zbor na Pantovčaku, a na sam 15. točno u podne na Trgu Bana Jelačića održat će se svečani koncert Moja domovina. Pod pokroviteljstvom Grada Zagreba i Vlade Republike Hrvatske koncert će okupiti brojne eminentne izvođače, a svi će se imati prilike prisjetiti nekih nezaboravnih pjesama koje su nas nosile u to vrijeme. Od stoljeća 7. Dražena Žanka do Zapamtite Vukovar Kočiša Zeca u svojevrsnu malu himnu tog vremena Moju domovinu. Thank you.
A da bi malo evocirali uspomene, znači vratili se malo u prošlost, pa malo pogledali u budućnost i zadržali se na trenutak vjerojatno i u sadašnjosti. Danas smo pozvali naše gošće i gosta ovdje u studiju. S nama su gospođa Vesna Škare Ožbolt, inače bivša ministrica pravosuđa. U tom vremenu radili ste u uredu predsjednika, savjetnica, bili ste zaduženi tako je za odnose s javnošću. To je gospođa Jelena Pavičić Vukičević, potpredsjednica Gradske skupštine Grada Zagreba. Dobar dan i dobro nam došla. I gospodin Davorko Vidović, također bivši ministar rada i socijalne skrbi. U to vrijeme o kojem ćemo sada pričati, ratnik hrvatski, bili ste na prvim linijama i vrlo ste nam stoga baš i zanimljivi, jer ste eto sa svih aspekata onda doživljavali ovo čemu ćemo mi to danas pričati. Hvala vam još jedanput što ste se odazvali. Naravno i vi se, poštovani gledatelji, ćete u određenom trenutku moći malo uključiti. Mi smo napravili jednu zanimljivu anketu koju ćete kasnije čuti. Pitali smo naše starije sugrađane, sjećaju li se tog vremena, i naravno one naše mlađe, znaju li što obilježavamo 15. siječnja ove godine, pa ćemo i to čuti. Evo, gospođo Škare Ožbolt, krenut ćemo od vas. Kako je u to vrijeme uopće bilo biti zadužen za odnose s javnošću jedne nepriznate države koja je već u ratnome vihoru, koja mora dokazivati da je napadnuta zapravo, a sama je praktički, jel? Pa bilo je jako teško u to vrijeme i to iz nekoliko razloga, upravo iz ovih koje ste vi naveli. Hrvatska nije tada bila međunarodno priznata. One najvažnije članice Europske zajednice, tu prvenstveno mislim na Veliku Britaniju, Francusku, pa i Njemačku, a posebno kada govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, nisu jednostavno željeli u to vrijeme raspad Jugoslavije. I dalje su tražili da se Jugoslavija kao više nacionalna zemlja sačuva na svaki način, pa se prisjetite onog čuvenog posjeta Bakera Beogradu, gdje je rekao da pod svaku cijenu treba sačuvati Jugoslaviju uz čuvanje ljudskih prava, tržišne ekonomije i tako dalje. I to je u stvari bio i jedan signal da se JNA da krene prvo na Sloveniju, onda na Hrvatsku. U to vrijeme govoriti o međunarodnom priznanju, odnosno o proglašenju prvo neovisnosti Hrvatske, bilo je vrlo teško. Upravo iz tih razloga percepcija o Hrvatskoj jednostavno, dakle, svijet se koncentrirao na Veliku Jugoslaviju. Za to vrijeme, to je bilo vrijeme kada je došlo do mirnog razdruživanja Češke i Slovačke, takozvanog baršunastog razdruživanja. Sovjetski savez se praktički puštao je, Rusija je puštala i Baltičke zemlje, i Ukrajinu, i Gruziju. Dakle, raspadao se taj Sovjetski savez na jedan miran način i nitko nije prihvaćao da jednostavno Jugoslavija, takva kakva je, da dođe do nekakvog sukoba. Procjene su bile vojnih stratega i analitičara da će doći do velikog sukoba, i upravo zbog tih procjena te velike sile, a i zbog svojih interesa geopolitičkih, nisu dopuštale raspad Jugoslavije. Da, u tom trenutku zapravo Hrvatska je u velikom ratu, ajmo to tako reći. Vukovar dakle, je već pao. Hrvatska je u to vrijeme, 1991. godine, ja ću podsjetiti na odluku neovisnosti koja se dogodila u lipnju, mjesecu 1991. godine. I tu se u stvari pokazalo kao predsjednik Tuđman kao izvrstan taktičar. Dakle, kad smo razgovarali i kada smo slušali ta njegova razmišljanja, on je donesena je odluka o proglašenju neovisnosti, ali istovremeno je prihvatio onaj famozni moratorij kojim je praktički dao još 3 mjeseca odmaka da se proba na jedan miran način riješiti odnosi sa JNA, koja je praktički bila u cijeloj Hrvatskoj. U svakom većem mjestu bio je garnizon JNA. I nakon toga je, evo, uslijedilo ona konferencija, famozna konferencija o bivšoj Jugoslaviji, gdje je Badinterova komisija osnovana i donijela onih 10 važnih pravila koji su postali dio međunarodnog javnog prava, a posebno ono najvažnije pravilo da su granice nepromjenljive između bivših republika i da su granice između bivših republika u stvari Jugoslavije granice, međudržavne granice. Tako, međudržavne. Evo, spomenula je gospođa Škare Ožbolt domovinski rat i te okolnosti. Vi ste u tom trenutku, gospodine Vidović, bili za pomoćnik zapovjednika 120. brigade Ban Toma Baka Čerdidi. Gdje ste se nalazili? A u razdoblju, evo baš ovome, gdje ste bili?
na kojem ratištu, gdje ste se borili. Jel se sjećate tog trenutka 15. siječnja, tog priznanja? Naravno, evo, malo čas smo komentirali kao da je jučer bilo. Kad pređete neke godine, onda vam izgleda kao da je bilo jučer. A kad ste mlad, onda kad neko kaže 25 godina, to je vječnost. Da, sjećam se i raspoloženja, sjećam se i načina na koji smo to proslavili. Bio sam u Sisku u to vrijeme, branili smo Sisak. Zapravo, to je već vrijeme nakon 3. siječnja, nakon potpisivanja Sarajevskog primirja, pa je već na neki način bila pomalo primjetna već ta jedna relaksiranija situacija. Bilo je naravno puškaranja, ali su prestala nekako, rekao bih, ozbiljnija ofenzivna djelovanja. Dakle, trebalo je dobro utvrditi one položaje. Znalo se da sada nastupa jedno vrijeme kada ćemo morati... Nažalost, u to vrijeme smo mi već imali vrlo precizno razrađene planove za ulazak u Petrinju. Zaustavljena je akcija u zapadnoj Slavoniji koja je već bila ono na pragu velikoga zapravo uspjeha. To je bilo veliko oslobađanje teritorija. Na neki način smo žalili što je došlo do tog Sarajevskog primirja jer smo imali osjećaj da smo se već stabilizirali. Gledajte, to je vrijeme zgusnute povijesti. Tu se u nekoliko mjeseci događalo se nevjerojatne stvari. Ja sam kao dragovoljac početkom 2.8. točnije pristupio Hrvatskoj vojsci. Bukvalno potpuno nenaoružan, stvarno u tenisicama. Vi ste nastavnik, bili ste novinar, nastavnik. Je, tako da sam... Ono, srcem ste išli, baš tako. Kaže, i stvarno ništa nismo imali. 1.9. ja sam bio prvo u LAD PZO, to je bila prva postrojba, nešto smo nahvatali, ostalo nam je nešto ovih topova iz rafinerije i željezare koje nisu odnešeni kad je razoružana teritorijalna obrana i od toga smo napravili prvi zapravo PZO divizijun u Hrvatskoj vojsci, a već 1.9. smo formirali 120. brigadu koja je zapravo isti čas preuzela svoje položaje u obrani Siska, uglavnom u to vrijeme još Petrinja nije bila pala. I hoću reći, u tim prvim danima smo bili potpuno nenaoružani. Smiješno je danas govoriti i nevjerojatno kako ta moćna sila koja je stajala par kilometara dalje, to su tenkovske divizije, to je naoružanja, to je municija, koliko god hoćeš. Mi smo imali neke male bezstradanje topiće. Mi smo sa ovim vagonima pripriječili tamo... Snalazili ste se. Dakle, u 12. mjesecu smo mi već bili pristojno naoružani. Mi smo već imali jako dobro obučeni 2.500 ljudi u brigadi. Mi smo bili spremni za ozbiljnija napadna djelovanja. To se nije dogodilo velim sklapanjem Sarajevskog mira. Što se dogodilo 15. siječnja 1992. Pa gledajte, za nas koji smo bili tamo, to nije značilo ništa u nekakvom, rekao bih, motivacijskom smislu. Stvari su za nas bile jasne od samog početka. 25. lipnja, koji je ovdje spomenut, je bio zapravo ključni dan kada se znalo da je Hrvatska samostalna i neovisna država, pa ajde onda i taj moratorij koji je bio doista imao taktički značaj da se malo pripremimo, da tako kažem, za ono što je bilo neminovno, što je svatko normalan znao. Ja moram reći da sam još u 6. mjesecu mislio da je moguće izbjeći veće. Nisam kao sociolog sam omanuo, nisam očekivao da će to biti tako brutalno, tako krvavo. Još u 6. mjesecu znam da sam pokušao sa mojim prijateljima Srbima odlaziti u Hrvatska i u srpska sela, pokušavali smo reći, pa vi ste se branili, čuvali ste se u Drugom svjetskom ratu, nemojte to. Dakle, još sam imao nadu i iluziju da je moguće rat izbjeći, tim više što na tom našem području, Banijskom, tamo taj četnički pokret u Drugom svjetskom ratu je bio vrlo, vrlo slab i to nisu bili ljudi koji su, jesu bili projugoslavenski, naši susjedi Srbi, projugoslavenski, više orijentirani, ali nisam očekivao da će se na tom području tako brutalno zapravo
sudariti. I doista je, kada između suseljana, dva susjedna sela koji su živjeli skupa... Tu ste i omanuli, kao sociolog, niste uzeli u obzir baš taj moment osobne osvete, jer puno se toga, nažalost, u ratu kasnije svelo na neke osobne osvete koje zapravo nisu imale veze s trenutkom u kojem su se događale, nego nekim događajima iz njihove neke povijesti, obiteljske ili neke treće. Taj 15. siječnja smo dočekali zapravo kao priznanje onoga što je nama bilo jasno. Normalno i očekivano. I očekivano. Slažem se da nije bilo previše volje i želje. Moglo se već od 8. napraviti puno toga. 8. listopada međunarodna zajednica je dobila dovoljno vremena da najteže bitke su zapravo već bile obavljene, front je bio stabiliziran. I najveći zločini počinjeni do tada. I to je krimen međunarodne zajednice. Na neki način neminovnost, međunarodna zajednica je prihvatila upravo, neminovnost, ako to možemo tako nažalost reći. Jer mislim, u početku stvarno nije bilo baš neke ljubavi velike prema... Ne bi rekao da je to bila ja ću vas podsjetiti, dosta nakon, posebno nakon Vukovara, nakon Škabrnje, pa raketiranja Dubrovnika, stvorio se jedan pokret posebno među stranim novinarima. Sjetimo se Reismillera, Karl Gustav Štrema, Viktora Majera, koji su praktički podigli javno mijenje u Njemačkoj, u Švicarskoj, Austriji, na ovom njemačkom govornom području. Imate Alena Finkelkrauta, imate Pascala Brucknera. Dakle, to su francuski intelektualci koji su počeli sa dizati jednostavno svojim izjavama, svojim... Dakle, iznutra su svoje zemlje zapravo podsjećali da je... Politika, međunarodna politika bila je praktički bešćutna. Nije htjela promjene. Ali te slike tih događaja, upravo o kojima je sad Javorko govorio, počele su izlaziti u javnost. Pa se sjetite apela intelektualaca svjetskih. Cijeli svijet je taj apel obišao Stop the War in Croatia. I to je počelo dizati i stvarati pritiske. Da, hoću reći, nije inicijativa dolazila od vlada službenih, nego od njihovih građana. Kad je Hans-Dietrich Genscher rekao, naš stav je bio, naše procjene su bile krive, kad je rekao predsjedniku, i naša javnost je u stvari nas motivirala da promijenimo stav. To sam zapravo htjela reći kad sam rekla neminovnost, da su morali na kraju prihvatiti i priznati Hrvatsku, htjeli, ne htjeli na neki način. Dakle, građani, obični ljudi i intelektualci su stvorili taj u svijetu. Pa vidjeli su što se događa, vjerojatno su osjetili taj neki osobni moment i nepravdu koju vide pred sobom i odlučili reagirati. Pretpostavljam da je svakog od njih vodilo. To se nije događalo, ne znam, na nekom dalekom istoku, na nekakvoj Aziji. To se događalo u srcu Europe. I to je ono što je bilo strašno uznemiravajuće. Dogodilo im se poslije i Bosna. Nisu puno na nama, nažalost, naučili. Gospođo Pavičić Vukičević, u to vrijeme jeste već bili aktivna u politici? Niste. Zagrepčani su taj dan, evo, vidjeli smo u ovom našem prilogu, stvarno masovno izašli na ulice i uvijek su na neki način bili zaduženi da obilježe neke važne događaje, jer Zagreb i centar Hrvatske, htjeli mi to ili ne, nekad baš nismo i najsretniji zbog toga, jer nam znaju spočitati Zagreb jednako Beograd i tak dalje, samo zato što su sve zgrade u našem gradu, u države, jel tako? Tako da na neki način smo uvijek bili zaduženi prezentirati u duhu dobrome sve to proslaviti. Di ste vi bili 15. siječnja 1992. Kako ste se osjećali, kako ste kao Zagrepčanka proživljavali uopće taj rat? Zagreb je puno dao u Domovinskom ratu, to se ne smije zaboraviti. Zagreb je hranio sva bojišta praktički od Istre do Dubrovnika. Apsolutno. Ja sam tada bila školarka, no kako sam išla u Gornjogradsku gimnaziju na Gornjem gradu, onda smo vrlo često, eto i pod uzbunama, morali provoditi svoje školske dane. Sjećam se i tog dana međunarodnog priznanja i doista tih slika koje su obišle onda i sve naše domove, svih nas koji možda u tom trenutku nismo bili na trgu Bana Jelačića, no upravo je zato obaveza pa i moje generacije, ali i generacije onih koji su meni prethodili, oni koji tek slijede, da se ovakvih velikih obljetnica, značajnih obljetnica za našu domovinu sjetimo na primjeren način. Primjereno i vremenu, ali i značaju ovoga datuma za Republiku Hrvatsku. Skromno, ali isto tako dostojanstveno i pozivajući zapravo sve naše sugrađane da nam se priključe ne samo na Zagrebačkom glavnom trgu, jer ćemo 15. siječnja u podne imati jedan lijepi koncert pod nazivom Moja domovina,
već da izvijese zastave na svoja pročelja, da doista pokažemo što nam ova zemlja znači. Mnogi su ginuli za slobodu ove zemlje i najmanje što možemo učiniti da doista u dostojanstvu provedemo taj dan, prisjećajući se doista svih mrtvih, svih onih koji su zaslužni zato što danas živimo u slobodnoj i suverenoj Republici Hrvatskoj, ali isto tako da kažemo da imamo volje, snage i energije da krenemo dalje doista za generacije koje dolaze. Zato bih evo iskoristila ovu priliku ne samo da naše sugrađane pozovem na taj koncert Moja domovina, nego da doista svi napravimo ono što možemo, da izvjesimo zastave kao jedan naš nacionalni simbol i to ne samo u gradu Zagrebu, nego doista diljem Republike Hrvatske, jer neće sve sredine biti u mogućnosti organizirati neko posebno događanje. Osim tog koncerta, i moram reći da se meni osobno strašno svidjela ta ideja, jer taj koncert želi ponoviti koncert od prije 25 godina. To je što smo zapravo rekli, godina. To je evociranje uspomena, pjesama, trenutaka. Svi možete oni, izvođače malo. Evo, svi ja oni koji su u mogućnosti, vrlo, vrlo rado su se odazvali našem pozivu. Grad Zagreb je organizator, no moram reći da je upravo Vlada Republike Hrvatske oformila jedno povjerenstvo na čelu sa doktorom. Evo imamo mi plakat našim gledateljima, da. Pokazujemo dok ćete vi tu sad predstavljati. Tako je, znači povjerenstvo Vlade Republike Hrvatske, naravno uz organizaciju Ureda predsjednice Republike Hrvatske i Hrvatskog sabora, pa je to i Grada Zagreba i Turističke zajednice Grada Zagreba. Mi smo doista pripomogli koliko god smo mogli. Evo, u prilici smo organizirati ne samo ovaj lijepi koncert, nego i povodom tog koncerta koji će se i navečer održati u Lisinskome uz prigodne govore i predsjednice države, i predsjednika Hrvatskog sabora, i predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Biće organiziran na Zagrebačkim fontanama i jedan lijepi vatromet. Ja se doista nadam da ćemo u svim tim događanjima od srca uživati. Orkestar Oružanih snaga Republike Hrvatske je nositelj ovog našeg koncerta Moja domovina. Znači 15. siječnja, točno u podne, nakon mise koja će se održati u Zagrebačkoj katedrali, svi naši dužnosnici, svi naši sugrađani imat će prilike slušati ne samo Orkestar Oružanih snaga i već je tu Tereza Kesovija, Dražen Žanko, ponajbolji hrvatski tamburaši, Vladimir Kočić-Zec, Hrvoje Hegedušić, Kiča Slabinac, Magazin, Klapa Hrvatske ratne mornarice koja će izvesti nekoliko pjesama, Mladen Kvesić, Džani Maršan, Radojka Šverko i na posljedku svi oni zajedno otpjevat će i tu pjesmu koja je obilježila nažalost ratna. Da, ja sam ju u prilogu nazvala mala himna jer ona je. Mislim, imamo našu prekrasnu himnu pa nisam htjela na neki način njoj oduzeti na važnosti. Ali ovo je jedna mala himna, osobito vezano baš uz to razdoblje tih ranih 90-ih. Sve su te pjesme praktički držale. Da. I branitelje posebno. Sve, to, njima je to puno značilo. Ja sam radila tada na radiju, na mediju. Mi smo imali u Sunji smo imali radio na prvoj bojišnici i znam da je tim dečkima stvarno puno značilo da mogu nazvat, naručiti neku pjesmu, čuti neku pjesmu. Dakle, tu su se osjećali da su povezani sa svojim prijateljima i sa obiteljima i sa svojim domom na neki način. A i eto to, hrvatsko srce im je onda jače zalupalo, dalo im neku motivacijsku snagu, jer ovo, sad ćemo se opet malo vratiti gospodinu Vidoviću, to je stvarno bio jedan ono David Golijat rat, barem u početku. Jel? U početku je to bilo stvarno. Nismo imali, nešto su odnijeli, razoružani. Pa Hrvatska se tek negdje kasnije počela ozbiljnije naoružavati. Dakle, od jedne nezaštićene države mi smo se pretvorili u vojnu silu. A zapravo smo imali posla, oni su, što je ona je bila treća, ako se ja dobro sjećam, armija u svijetu, u Europi, a četvrta u svijetu. Da. A Hrvatska je bila praktički, to je ovo, David i Golijat. Da. S tim da, imali smo onaj embargo, nismo smjeli uvoziti oružje. Dakle, s tim stvarno, upravo sam na to htjela reći, taj embargo je, dakle, imali ste takve zločine koji su počinjeni, agresiju, prognane, i na sve to embargo. Ja. Dakle, Hrvatskoj se nije dalo mogućnost da se brani. Kako je ulazilo oružje? To sad mogu mrtvo hladno reći.
preko Slovenije i preko Mađarske. I te dvije zemlje su praktički davale, riskirale nekakav svoj status. Dobro, Slovenija nije bila još priznata, ali Mađarska, jer embargo je bio prilično oštar. Preko te dvije zemlje je dolazilo oružje u Hrvatsku. I Hrvatska se, zahvaljujući našim susjednim zemljama, uspjela naoružati i postati sila. I sad, zapravo, evo, 25 godina kasnije imamo samostalnu državu. Za to smo se izborili. E sad, za kakvu smo se državu izborili? Ja nekako imam tezu da dok je nas, uvijek može ići i ta država naprijed. Dakle, uvijek imamo priliku stvoriti bolju državu. Pa možda sama činjenica da je danas samostalna i neovisna je zapravo jedna dobra stvar. Jel? A sad sve ovo loše što bi eventualno rekli, to se uvijek može ispraviti. Ali ovo je bilo najteže postići. Je, ja kao ovako sad kad pravim se nekakav rezime, ja bih rekao da smo u jednoj stvari jako uspjeli, a u jednoj stvari jako nismo uspjeli. Kad je, ja bih rekao, postoje dva procesa, ovaj državotvorni i ovaj društvotvorni. Ovaj državotvorni je odrađen doista perfektno. Dakle, zamislite tih 91. godine, mi nemamo vojsku, mi nemamo policiju, mi nemamo diplomaciju, mi nemamo sudstvo, mi nemamo ništa kao država. Sve to treba stvoriti zapravo ex nihilo. Mi ništa u tom trenutku nemamo. U isto vrijeme graditi tu državu sa svim njezinim elementima, braniti tu državu, boriti se za međunarodno priznanje, što je značilo da si morao voditi računa i o nekakvim standardima u zaštiti ljudskih prava i tako dalje, je bio vrlo složen i težak posao. Dakle, mi to sve uspijemo napraviti. Stvorili, obranili državu. Država u ovom trenutku, nakon 25 godina, se nalazi u zajednici koja čini sam vrh civilizacije, suvremene civilizacije. Mi smo u najuređenijoj, socijalno najosjetljivijoj, najpravednijoj zajednici svijeta. Evropa je vrh civilizacije. Obranili smo se i čuvamo tu nekakvu državnu suverenost, između ostalog činjenicom da smo u velikom obrambenom savezu, u NATO-u i tako dalje. Dakle, tu smo napravili. Što, gdje smo zakazali to, ozbiljno zakazali? Zakazali smo u tome što, recimo, u ovom trenutku Hrvatska ima pola miliona ljudi manje zaposlenog što je imala u vrijeme kad rat počinje. Pola miliona više umirovljenika. Zato što smo se pretvorili u zemlju iz koje se ljudi iseljavaju. Zato što smo zemlja koja zapravo tih 25 godina, gledajući realni rast BDP-a, nije ostvarila nikakav napredak. Dakle, mi smo na nuli. U situaciji kada su nas pretekle zemlje koje su nas jako gledale u leđa prije 25 godina. Dakle, nismo u gospodarstvu napravili pomak. Imamo zemlju koja je, nažalost, i društvo koje je u velikoj mjeri još uvijek podijeljeno i to na nekakvim prastarim podjelama. A tada nismo bili, mislim, nevjerovatno da smo se podijelili kad smo sve napravili zapravo. Dakle, nakon toga. Tako da je to, rekao bih, prilično dubiozan rezultat koji sad ja razmišljam kao generacija, sam imao onda 35-6 godina, jel? Jesmo li mi kao generacija omanuli, smo mi napravili dobar posao i šta smo mi to zapravo, dakle, objektivni ti pokazatelji kada se gledaju stvari u samom društvu nisu dobri. Ali činjenica je da budemo opet u duhu optimizma i onoga što ste vi rekli u uvodu u ovo pitanje, da nikako ne znači da bi trebalo baciti koplje u trnje. Mi imamo dobru poziciju i dobru priliku da se puno brže riješimo svih ovih deficita koji su evidentni kad je riječ o tome. Mislim, mi kao prvo imamo Bogom danu zemlju koja je nevjerojatno raznovrsna, nevjerojatnih resursa i stvarno smo si samodostatni, evo ako to mogu tako reći, u dijelu u kojem je to najbitnije. I svakog petog građanina ispod granice siromaštva, znate. Ma znate što, Hrvatska se našla u jednoj situaciji da je morala koračati
putem ovom ratnim putem, dakle putem osamostaljenja i izgradnje države, a s druge strane mi smo prolazili istovremeno i to tranziciju koju su prošle i Mađarska i Češka i Slovačka i Poljska i Bugarska i Rumunjska, ali smo praktički, da smo mogli proći na miran način, vjerovatno bi ona završila drugačije, možda bi naš život bio kvalitetniji nego što je danas. Ne bi nam se možda dogodile neke privatizacije. Ali mi smo istovremeno imali rat. Imali smo 1/3 zemlje potpuno razrušenu, gospodarstvo opustošeno. Dakle, već smo ga naslijedili iz onog socijalističkog vremena, one silne Obrovce i ono sve što smo naslijedili. I sad umjesto da smo krenuli u taj prelaz iz komunističkog u tržišno društvo, na jedan miran način, mi to nismo mogli napraviti. Sve one loše stvari tog tranzicijskog mentaliteta koji je kod nas prisutan, ne možemo reći da nije. Prisutan je. I one balkanizacije koja je bila tog mentalnog sklopa lošeg, to je prisutno u našem društvu. Dakle, niste se imali vremena time baviti na jedan kvalitetan način, iskorijeniti te loše stvari iz mentalnog sklopa ljudi koji su živjeli u socijalizmu. Jednostavno niste. Živjeli su i Česi. 20 godina je prošlo preko 20 od Oluje i od ovoga. 20 godina je prošlo. Ali su oni 20 godina u prednosti od nas. Ja se ne bi složio. Ja mislim da treba tražiti na nekoj drugoj strani, ali mislim da bi to zahtijevalo sad nekakvu posebnu analizu. Rat je sasvim sigurno dobar dio toga zaustavio. No, međutim, on je mogao biti na neki način, ta činjenica da smo doživjeli rat, mogao je upravo zbog ovoga nevjerojatnog jedinstva kojega smo imali. Nevjerojatno nikada u povijesti. Nikada u povijesti taj narod i ti građani i ove zemlje nisu bili toliko... Ja sam u mojoj brigadi imao oko 6% Srba, 9% muslimana, Bošnjaka. Dakle, to nije bila, to je bila doista, to je bilo unisono, evo, da tako kažem. Evo, na primjer, pitanje privatizacije, koja je ključna greška uopće u našoj državi. Da se moglo otvoriti raspravu kako privatizirati. Sjetite se kad su donesene odluke o prvim privatizacijama. Koji model? Ja se sjećam tih rasprava. Mađarski model, slovenski model, kao SDP. Na kraju vlada je predlagala mađarski model. Vi tad niste bili bitni, kaj se to tiče. Ali u to vrijeme smo bili nebitni. Dobro, da pustimo sad to ko je bio bitan, ko je bio nebitan. Ja sad govorim da ste mogli, pa to je ključna stvar u zemlji. Kako privatizirati? Slovenci su napravili sjajnu privatizaciju, Mađari katastrofalnu. Mi isto tako, za njima smo se vodili, jer smo preuzeli takav model. Ali to su, na primjer, strateške odluke za koje Hrvatska jednostavno nije posvetila dovoljno pažnje. Da. Nije bila spremna, očito, pa, dovoljno. Očito ne. Dobro, ja mislim da su neke stvari loše događale kasnije. Naravno, privatizacija je veliki krimen, zapravo, i pitanje je da li se mogla tranzicija provoditi u ratu. To je zapravo, pa to je potpuno nenormalna, nenormalna jedna situacija, kako ćete vi sada nešto privatizirati, ko će vam doći, ko će vam investirati. Sada evo vodi se tu rasprava o Gavriloviću, da li je za male para kupio i tako dalje. Ali je kupio tvornicu koja je bila na okupiranom području, mislim, to je bio neki rizik. Neovisno sad o tome što se zapravo dogodilo. Ali hoću reći, nije to bilo vrijeme kada se to moglo provesti. Ali ono što smo mi propustili kasnije napraviti, govorimo o vladama, čak od one u kojoj sam ja bio ministar od 2000. Do danas je 16 godina prošlo. Mi smo puno toga propustili što smo mogli napraviti. Da, puno smo sporije vozili nego što smo vozili u onih prvih 10 godina. Moglo se napraviti. Mi imamo zapušten sustav obrazovanja. Mi se nismo fokusirali na prava pitanja, prave teme. Mi kao prvo imamo sad tu vrlo snažnu ideološku jednu podijeljenost u narodu koja se dogodila nakon što smo se zapravo nacionalno... Ali ono je rezultat kriza, nezadovoljstva, ljudi su bez posla, bez novaca i sve to stvara nekakve, ponovno produbljuje nekakve stvari koje daje nekakva bolja situacija, daje bolji standard, da su bolji uvjeti života, ne bi to dolazilo do izražaja. Evo, gospođo Pavičić-Vukičević, imamo tu priliku. Dakle, državu imamo, evo vi kao potpredsjednica Gradske skupine
skupštine najvećeg glavnog grada Hrvatske. Znači, tu je na neki način generiran i novac i moć i tako dalje. Uvijek se može bolje, uvijek se može više. Upravo da se vas pita, kud bi vi usmjerili ovu državu? Pa, u kojem smjeru? Ja mislim, naravno, evo, slušajući ovu raspravu mojih uvaženih sugovornika, jasno je da se neke stvari ne mogu vratiti na početak i da bismo danas možda donijeli neke drugačije odluke da smo, eto, u drugačijoj poziciji. No, činjenica je da ako iz svih tih hrvatskih ratnih, ali i poratnih priča nešto naučimo, da smo opet izvukli neki kapital. I to je ono što je najbitnije. Kad ste govorili o podjelama u društvu, pa upravo i ovim događanjima 15. i 16. siječnja želimo na neki način prevladati te podjele. Mi smo se u našem društvu doveli zapravo do toga da je ljubav prema domovini, isticanje hrvatskih nacionalnih simbola, kao što su himna, kao što su zastava i grb, da se smatra jednim kičem, da se smatra jednom zaostalošću, da se smatra nacionalizmom najgore vrste. A na tome zapravo počiva svaka suverena država, ne samo u Europi, nego doista u cijelome svijetu. I mislim da sa jednim ozbiljnim pristupom stvarima, znači bez puno novca, ali sa puno entuzijazma, možemo nešto napraviti. Ne možemo tu privatizacijsku priču vratiti na početak, bez obzira što uoči svakih izbora, svakih parlamentarnih izbora, vi ćete čuti u programima gotovo svih stranaka da se koketira s time kako bi bilo dobro poništiti neke rezultate privatizacije, ali idemo se s time pomiriti da je to nemoguće. Mnoge su nepravde napravljene. Ne kako znam, je rekao ono, naše, Ljubo Česić, ko je jamio, jamio i ajmo dalje. Koje danas obitavaju na ovim prostorima teško mogu vratiti stvari na početak, ali je na nama da gradimo budućnost bolju i kvalitetniju upravo zbog naše djece. Prema tome, podjele su velike, podjele su prisutne, ali podjele, nažalost, generiramo svi. Generiraju ih mediji, generiraju ih političari, generiraju ih javni djelatnici. I ja mislim da je problem u nama, jer mi smo ti koji neprestalno putem malih ekrana i putem etera zapravo radi nekih naših sitnih političkih interesa, radi naše bolje pozicije sutra u nekoj skupštini, u nekom općinskom vijeću, u hrvatskom parlamentu ili čak u EU parlamentu, pa sjetimo se kakvih je sve programa bilo na izlasku naših kandidata za EU parlament, mi smo ti koji generiramo probleme i mi se zapravo moramo suočiti sami sa sobom. I dokle god mi to sami, i novinari, i političari, i svi oni koji sudjeluju u javnom životu ne shvate, neće našem narodu biti bolje. Mi smo i reprezenti svog naroda, a s druge strane u samom narodu podupiremo neke emocije za koje znamo da su loše. Moramo jednostavno... Ali u tom trenutku dobro dođu. Dobro da. Dođu i to, nažalost, radimo svi. Sami sa sobom se trebamo imamo slušati. Naše gledatelje, pa ajmo ih pustiti da čujemo što nam oni imaju danas za reći. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, gospodin, izvolite. Moje pitanje. Kakvu poruku nam šalje elita HDZ-a i SDP-a kada zajedničkim snagama postavljaju za ustavne sudce čovjeka koji je krao u Austrijskoj banci i dva suca koja su prepisale svoje doktorske disertacije. Dobro. Da li nam elita šalje poruku da je ona sama sebi dovoljna? Hvala vam lijepo. Vrlo konkretno pitanje kao i uvijek od ovog našeg gledatelja. I još jedan poziv. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Lijep pozdrav gospodin Škario i gospodinu Vidoviću, jednome od najpostojnijih SDP-ovaca u Hrvatskoj. Pitala bih vam za sve zasluge koje ste imali u domovinskom ratu, pogotovo gospođa Vesna, koja s malom bebom putovala za pregovore sa gospodinom Klajnom. Jako sam uzbuđena. Čestitam vam na svemu što ste napravili za Hrvatsku. Gospodin Pavić, samo jedno pitanje. Da li ste pozvali gospodina Marka Perkovića Thompsona? Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Evo, kakvu nam poruku šalju, kako je pitao ovaj naš gledatelj, SDP-ovske i HDZ-ovske elite kada za ustavne suce imenuje ljude koje je naveo? On zapravo je htio dati jedan širi kontekst i reći da... To je samo dokaz da tranzicija ovog društva i dalje traje. A ne samo tranzicija društva, nego i političkih stranaka. Evo.
Ja bi to tako rekao. Ja bi na tom tragu isto tako rekao. Da je Ustavni sud jedini problem, bilo bi dobro. Evo, mogu se složiti da dokle god se na javnim funkcijama ne budu nalazili ljudi koji su sasvim neporočni u ovom smislu, dakle, da nisu umučeni ni u kakve afere. To bi se trebalo podrazumijevati. To je problem. To bi morala biti elementarna stvar. U ovom konkretnom slučaju to samo znači da, recimo, bi bilo ozbiljno dobro razmisliti o samom načinu na koji se biraju ustavni suci, o samoj ulozi funkcije Ustavnog suda. Očigledno je sazrelo vrijeme da se i ta institucija... I o tome progovori. Imamo mi Vrhovni sud problem, ali dobro, to sad nisu nam sudovi, sva sreća, danas nam nisu sudovi. Tema, gospođo Pavičić-Vukičević, Thompson, hoće li biti pozvan? Da, sam koncert je vjerna preslika onoga što se 15. siječnja 1992. godine kao jedna velika proslava i velika pobjeda mlade hrvatske države dogodilo u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Tada nije nastupao Marko Perković, on je ratovao vjerojatno negdje. Neki od tih izvođača nisu danas s nama, poput Tomislava Ivčića. Da. Vjerujem da, evo, isto tako neki od izvođača neće biti s nama 15. siječnja radi nekih svojih privatnih i drugih obveza. Nije na nama da mi to komentiramo. Bitno je za nas kao organizatora, Grad Zagreb kao organizator, da smo mi doista svim tim izvođačima ponudili mogućnost i priliku da se svojoj vjernoj publici obrate na glavnom Zagrebačkom trgu. Jako smo ponosni na taj koncert, ali isto tako i na sva ta događanja od polaganja vijenaca pa do svečane sjednice Hrvatskog sabora 16. siječnja, prijema kod predsjednice i uručenja velikih, velikih priznanja svima onima koji su zaslužni unazad, znači tih 25 godina. Dobro je prisjetiti se i reći hvala onima koji su živi, ali isto tako članovima obitelji, oni koji, nažalost, više nisu s nama. Ajmo primiti još dva poziva. Imamo jednu anketicu koju bi svakako voljela da ju vi vidite i prokomentirate zbog budućnosti, jer ona je zapravo bitna. Prošlosti se treba sjećati, treba ju pamtiti da se ne bi zaboravili, ali budućnost je ono u što trebamo gledati, a i u oko kamere, pa da čujemo našeg gledatelja ili gledateljicu. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite, gospodine. Dobar dan želim. Evo, zove vas, emisija je stvarno dobar je uvod i sve je to u redu. I šteta što ste zovnili ovog gospodina iz SDP-a koji je jako pametan čovjek i jako dobar čovjek. I želio bih samo da kažem zašto se non stop podmeću te o privatizaciji. Pa mi znamo ko je prije 90. privatizirao hrvatske banke, da su to uradili SDP-ovci. I ne trebate se vi iz toga stiti uz Hrvatsku. Dobro, to je jedna vrsta. Imamo mi grijeha i od prije 90-ih, ali imamo mi i svojih grijeha i nakon 90-ih. Tako, treba biti pošten. Zašto se ne spominje nigdje predsjednik Tuđman kod vas tu? Evo, upravo je još on na redu nam kao pitanje. Uloga predsjednika Tuđmana. To mi je ostalo ko šećer za kraj. A sad ste mi vi to sve posrkali, moj šećer. Dobro, ispričavam. Ništa, sve u redu. Ok, hvala vam lijepo. Idemo još na jednog gledatelja ili gledateljicu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ovako, a molim vas, nemojte me prekiniti, neće dugo trajati, ja? Kao prvo, gospođu Škaru Ožbolj bi pitao, ona je bila kao ministrica pravosuđa. Da li je Hrvatska republika ili država? Dobro. Da li odgovori ako može? Dobro. Republika je, službeno se zove Republika Hrvatska. A zašto vam govorimo da je to država? Republika je bila bivša, a nije sada. Ona gospodine, je sad svaka sada. Država je država, a onda joj je usmjerenje. Ili je republika, ili je monarhija, ili je nekakvo treće ustroj njezin. Ali svaka zemlja koja ima neku granicu se zove država. Dakle, to nije neko određenje. Ne znam što je problem. Da, nisam ni ja shvatila. Misli, gospod, da mi ne želimo reći valjda republika ili kaj je. Ovako, ja živim već 50 godina u inozemstvu. Dobro. Ja ne mogu shvatiti jesam li ja državljanin Republike Hrvatske ili države Hrvatske. Vi ste državljanin Republike Hrvatske. To je naziv naše države. Da. I šta je jedno drugo pitanje u vezi privatizacije. Gospođa Škare Ožbolj,
cijenim vas kao ženu, političarku i ministricu pravosuđa. Da li se sjećate onih riječi? 200-300 bogatih obitelji ostalo stoka sitnog zuba. Sjećam se ja svega. Pa i toga. Bravo, baš mi je drago i hvala vam lijepa i ugodan dan svima u studiju. Hvala vam lijepa, gospodine. Ajde, nešto smo i mi malo bili korisni, čini mi se, našim gledateljima. Danas malo smo mu razjasnili evo ovu situaciju kako sa Republikom. Tako i da, da je državljanin Republike. Pa zato su ovakvi događaj izrazito bili. A sad, evo, na tragu ovog našeg gledatelja koji ima ovu dilemu, idemo sad, sad je odlična prilika da pustimo anketu. Naš novinar Igor Petrović je izašao na Zagrebačke ulice i da vidimo što je snimio. Dakle, ciljano smo snimali malo starije sugrađane sa pitanjem sjećaju li se tog 15. siječnja i mlade znaju li što obilježavamo. Ajmo pogledati. Sjećam se jako dobro, jer te godine sam kao branitelj bio zarobljen i bio sam u logoru u Begejcima. I jako se dobro sjećam da smo mi fasovali dobre batine u vezi tog priznanja i traženje priznanja. Tako da se jako dobro sjećam i to ne mogu, ne može se zaboraviti. Ne znam. Šta? Stvarno ne znam. 15. siječnja. Ne. A tad sam bio i prvi, to se zvalo nekad, počasni veleposlanici, one koji su bili prvi prije nego što je država postavljala. Kako je to bilo? Pa to je bilo onako veliko jedno. Ne znam. Ne mogu se sjediti, ne znam. Ne, ne znam. Pa svi smo bili vrlo emotivni, znate, svi smo gledali televiziju i svi smo čekali objave na televiziji tko je još priznao Hrvatsku. Bila je ona zabuna sa Bugarskom, Rumunjskom, sad točno ne znam, pa je Vatikan, pa Njemačka, pa tako, redom, svi smo samo čekali i bili smo presretni. Igor je stavio samo ovu djeviku kao primjer jer kaže da je drugo bilo još i gore. Da niko pojma od mladih nije imao šta se obilježava 15. siječnja 90. odnosno što se dogodilo 15. siječnja 92. i što obilježavamo, gospođo Pavić. Ako, evo samo, iako se nalazimo na drugom mediju, no moram ipak istaknuti veliku ulogu Hrvatske televizije upravo u obilježavanju 25. obljetnice međunarodnog priznanja. I doista čitav niz emisija je kroz zadnjih 10 dana posvećen upravo međunarodnom priznanju i to je način kako da se svi zajedno i educiramo i kako da evociramo te uspomene. Još jedno da ih natjeramo kako da to gledaju, to je danas isto problem. Pa zato se koriste različiti formati, neki su malo dugački, neki su malo kraći, ali evo, bit će prilike i za naše gledatelje, imat će prilike vidjeti i uživo javljanje sa glavnog trga, ali isto tako i pratiti koncert i vjerujem da nakon svih ovih događanja da će doista biti svima puno, puno jasnije zašto imamo tako veliko razlog, tako veliki razlog za slavlje upravo ove 25. obljetnice. Da. I sad, evo, malo me ovoga gledatelj ovaj naš se malo naljutio, mislio da se neću dotaknuti doktora Tuđmana, ali ja sam ga baš stvarno htjela ostaviti je tu ulogu doktora Tuđmana koja se zapravo kroz godine mijenja. Dakle, dok je on bio predsjednik i dok se sve događalo što se događalo u tom pravome vremenu, ono glavnome vremenu, onda je tu bilo svakakvih situacija oko njega. Što vrijeme odmiči, čini mi se da je zapravo njegova uloga sve čišća u smislu da se, dakle, zna točno što on je, što je učinio, gdje u povijesti pripada i sve manje čini mi se tih prijepora oko uloge. Odnosno, prestaju, ne ostaju više tako važne te neke negativnosti kao što su bile u vremenu kada su se one događale. Pa gledajte, njegove odluke, a kroz taj polupredsjednički sustav, stvarno odluke su se donosile u samom uredu predsjednika, on je donosio odluke. Praktički bio kao na komandnom mostu. Upravljao je tim odlukama. I ja ću podsjetiti, 91. godine... Dobro, koliko se oslanjao na vas, savjetnike, ljude pa, koji su ga okruživali? Mi smo... on je imao nekoliko svojih glavnih savjetnika i mi kada smo mu... on apsolutno je slušao sve. Konzultirao se, kada bi nešto pisao je sam svoje govore, način kako je razmišljao o nekim situacijama uvijek bi podijelio s nama.
ali je odluke donosio na kraju, kad bi čuo naše mišljenje, odluke bi donosio on. Ali trebalo je mu reći, predsjedniče, ovo nije dobro, ovo je dobro. Na mene se znao puno puta naljutiti, jer bi vam rekao, predsjedniče, ja mislim da to nije tako. I morala sam mu dokazati zašto to nije tako. Dakle, jako je bio fokusiran, ali što sam htjela reći? Njegove geopolitičke, unutarnje političke, kako god ste htjeli reći, karte 91. godine bile su loše. Sve je bilo protiv Hrvatske. On je tim svojim odlukama, nevjerovatno dobrim, hrvatska javnost ih često puta nije znala razumjeti. Mi smo sad danas govorili o ovom moratoriju. Sjetite se kako je hrvatska javnost reagirala kada je prvo donijeta odluka o neovisnosti, a onda je on pristao na moratorij. Svi su rekli šta je njemu, zbog čega donosi takve odluke. Sjetimo se kasnije koliko je puta teren, odnosno vojska, kad je rekao ne sada napadat. Pa mi danas imamo prijepor oko Vukovara. Još su neke priče neispričane do kraja. Priče su neispričane, ali ljudi nisu znali zašto se upravo tako reagira. Pa gledajte, nama je prijetio ciparski sindrom, da smo mi izletili prije vremena. Međunarodna zajednica nas nije tretirala dobro. Mi bi imali, danas Hrvatska ne bi bila priznata. Dakle, sve te stvari, ta njegova uloga, te njegovi postupci imali su svoj smisao. Kad je meni rekao, gledaj, ići ćemo na istočnu Slavoniju mirnim putem, ja sam rekao, predsjedniče, vi se šalite. Pa ko će vam to progutati od javnosti nakon Oluje, nakon onih veličanstvenih pobjeda? Narod je bio u zanosu. On je rekao, ne, izginuli bi, opet bi nastale velike žrtve. Ne želim to. To malo ljudi je to moglo razumjeti. A sad iz ove perspektive, sve te strateške procjene bile su mu točne. On je bio antitalenat za ekonomiju, on nije razumio ekonomske odnose, ali ove geostrateške odnose je razumio perfektno. I tu je praktički izvuko Hrvatsku. Dakle, s tim svojim načinom promišljenja. I danas ju imamo i nadam se danas da ćemo biti imamo, pametni. Danas je imamo, ali moramo stvarno poboljšati i upravljati kako treba. Ja vam se zahvaljujem, gospođo Pavičić-Vukičević, pozvat ćemo sve naše sugrađane u nedjelju 15. siječnja, točno u podne na trg Bana Jelačića. Puno hvala za jednu televiziju koja se aktivno uključila u promociju. Nema na čemu da pače, za ovakve stvari osobito tu smo uvijek, kaj se toga tiče. Hvala vam lijepo, gospodin Vidović, i vi što ste se priključili, i gospođo Škare Ožbol također. Poštovani gledatelji, kratka pauza i onda ćemo malo se vratiti u današnji dan, odnosno u subotu ćemo otići kada su izbori u HSS. Poštovani gledatelji, potrebna nam je vaša pomoć. Uvjerena sam da ste svi upoznati s humanitarnom akcijom Izgradimo dom za Enu. Ukoliko još niste, vrijeme je da se upoznate klikom na web stranicu Izgradimo dom za Enu, gdje direktnom uplatom na njen račun možete pomoći pri izgradnji njenog doma. Z1 televizija se također uključila u ovu prekrasnu humanu priču na način gdje nam je potrebna i vaša pomoć. Naime, dovoljno je da okrenete broj 060 808 060 i tako pomognete da joj izgradimo dom. Neću komentirati. Pa kome se ljuti tako visok plaka? Ma medija, ko drug nego medija? Pred Hrvatskom seljačkom strankom su unutar stranački izbori, no i prije izborne skupštine u subotu sve je jasno. Novi stari predsjednik biće Krešo Beljak. Jedini je kandidat za to mjesto, a svi oni koji su mu željeli biti protukandidati i mogli su ga ugroziti na toj funkciji, suspendirani su. U prosincu je ta sudbina posljednjeg u nizu zadesila predsjednika Zagrebačkog ogranka Nenada Matića i to uoči najavljene preskonferencije na kojoj je trebao i službeno objaviti svoju kandidaturu. U objašnjenju privremene suspenzije između ostaloga stoji da je radio na štetu stranke. A u 21 godinu koliko je u HSS-u nije, kaže Matić, suspendirano ljudi koliko je u jednom danu za mandata Kreše Beljaka. Kada diktaturom postanete šef određene zemlje, ta zemlja živi siromašno, a to je nažalost budućnost i HSS-a, s tom zemljom niko ozbiljno ne surađuje, a to je budućnost HSS-a, polako postajemo Sjeverna Koreja, zatvorena u svojem području s kojom nitko ne želi imati posla.
Redoviti unutarstranački izbori prvotno su trebali biti u listopadu, ali su odgođeni. Naime, HSS je, kako je tada priopćeno, zbog u javnosti stvorenog pogrešnog dojma da su kandidature pojedincima onemogućene, odlučio da se izborni proces provede nakon što budu okončani svi postupci. Što se nije dogodilo? Primjerice u slučaju Marijane Petir i Darka Korena, koji su suspendirani još u prvom rujanskom valu, a još nisu ni saslušani. U međuvremenu su ipak novi izbori raspisani. I dok će nezadovoljni dio članstva reći da Beljak nikada nije ni želio riješiti suspenzije prije izbora, on se pak poziva na kompliciranu i dugotrajnu proceduru. Kako bilo i koja god budućnost čeka HSS, činjenica je da nije prva stranka na hrvatskoj političkoj sceni koja ima jednog jedinog kandidata za svog predsjednika, a neće sigurno biti ni zadnja. I s nama u studiju su sada gospodin Nenad Matić, suspendirani član HSS-a, ako je to sad vaša trenutna pozicija unutar stranke. Da. I gospodin Stjepan Horvat, nekad bi vas sa funkcijama ovoga predstavili, ali ste sad zapravo bivši član HSS-a, ako sam ja to dobro razumjela. Dečki, što se događa u subotu? Je, dakle, su izborna skupština, stranačka, ili vi uopće možete sudjelovati za početak, gospodin Matić, na njoj? Pa ne da ne mogu sudjelovati, nego ne mogu juć na skupštinu, jer su vam sva prava člana onemogućena, a čak bi najvjerojatnije se neki običan građanin možda mogao i prošvercati, ali sigurno će paziti zaštitari na ulazu da ne uđe niko od nepodobnih, odnosno niko ko bi mogao poremetiti plan Kreše Beljaka da on bude jedini kandidat, da niko se ne suprotstavi tome i da skupština prođe što brže i da se što brže zaboravi. Samo iz skupštini ćemo se vratiti. Gospodin Horvat, zašto ste napustili HSS? Šta se dogodilo to sad na kraju, nakon svega? Vjerojatno vam je dosta bilo. Pa dobro, ovo gospodin Matić, on je suspendirao, on nije mogao, ja sam mogao doći na skupštinu, ali odlučio sam iz tih nekih moralnih razloga da dati legitimitet takvoj skupštine ne mogu. Vi ste bili šta, da upoznamo naše gledatelje? Ja sam bio potpredsjednik gradske organizacije grada Zagreba i u prošlom mandatu zastupnik u gradskoj skupštini. Član sam HSS-a od 1995. godine. 22 godine. Kako vi gledate? Mislim, vidim kako gledate kad ste otišli iz stranke. Znači da vam se stvarno sve smučilo. Moram priznati, malo mi je teško. Vjerujem. Jer to mi je prva stranka u životu i 22 godine nije malo. Pola mirovine, pola radnog staža. Ali unazad tri mjeseca nas statut veže da neke stvari moramo, odnosno odluke moramo poštivati. I vi na terenu morate prenositi svojim članovima i ja se s tim ne slažem. Unazad tri mjeseca su odluke katastrofalne. Kakve su to odluke? Što to sada to predsjednik Beljak radi? Što on od vas traži što vi ne možete ispuniti? Pa gledajte, stvari u tome sve počelo sa suspenzijom određenih ljudi i udaljavanja iz stranke, otvaranje određenih procesa koji danas traju. Ja kao ono normalan čovjek ili realan u nekakvoj priči, niste krivi dok vam nije nešto dokazano. A ovdje su svi krivi. Za nešto ne znamo što, taj postupak i dalje traje, ti ljudi su van stroja, nije im omogućeno znači da se kandidiraju i samim time on je otvorio sebi vrata jednog samostalnog nastupa i izbora. Ta temeljna prava članova koja su bila drastično narušena, ja sam smatrao da tim činom možda pokrenem jedno razmišljanje ili na neki način da signaliziram da je nešto loše. I? Jeste uspjeli u tome? Pa kako nešto se događa, kolega? Realno nešto se događa, ljudi me zovu, ljudi su vidljivo, ali ne usude se. Ne usude se to govoriti javno, valjda sad će malo više jer skupština je prošla, ali imate jedan problem da se u svibnju mjesecu događa lokalni izbori i tu jako ljudi taktiziraju, boje se da neće imati šansu se kandidirati, biti birani na tim izborima, jer ovise o potpisu predsjednika. Ja sam te stvari odbacio od sebe, mene ne zanima na neki način, nije bitna funkcija da li ću ja biti gdje ili neću biti, ali na ovaj način stranka ne bi smjela se uopće funkcionirati, to je poruka i svim drugima u ovoj zemlji da ako vi nemate šanse biti birani ili birati, onda
ta demokracija, a uz to naš predsjednik je i zastupnik u Hrvatskom saboru. On je i gradonačelnik. Dobro, to je manje bitno. Gradonačelnik možete biti ili ne morate. Ali kad ste zastupnik u Hrvatskom saboru, kad ste dali prisegu na Ustav Republike Hrvatske, onda ja čovjek koji imam ne baš i malo godina, smatram to vrlo odgovornim i vrlo ozbiljnim. Sad, gospodine Matić, vi ste trebali biti, željeli ste biti kandidat HSS-a, to je sada onemogućeno. Zapravo nitko ne može biti kandidat, protukandidat Kreši Beljiku, je li tako? Sad, zapravo i da hoće, ne može, koliko ja razumijem vaše dokumente stranačke. Ne može se sad, recimo, u subotu tamo neko... Teoretski može, jer pravilnik o kandidatskom postupku se na skupštini usvaja. Znači, i kad bi neko na skupštini odbio izvješće kandidatske komisije, rekao ja se želim kandidirati, u teoriji bi to mogao, ali u praksi nemoguće, jer prvo su svi zaplašeni, drugo, vjerujem, kad bi se neko ustao i rekao ja bi se htio kandidirati, onda bi se Beljak javio za reč, ti si suspendiran. Tako da izađi van. Izvlači van, jer ne može biti ni član stranke, jer on sve je napravio da nema protukandidata, da mu niko ne smeta. I ono što je, ja sam to rekao i prilogu, žalosno je za HSS da se to događa, jer vi kada pobjedite u utrci u kojoj vi jedini trčite, ne možete reći da ste osvojili nešto, jer ste bili jedini trkač u utrci, a druge ste diskvalificirali na nepošten način. Ako u stazi trči 4, 2 ili 8 ljudi i vi ste pobjedili, onda ste od 5 prvi, od 6 prvi, od 8 prvi, onda to ima težine. Nažalost, ovdje je samo bitno dobiti potpis, pečat HSS-a, s tim da se dalje barata, a metode nisu bitne. Žao mi je što je do toga došlo, to je žalosno za HSS. To je vrlo žalosno. Što ćete vi sad napraviti? Mislim, kako ćete djelovati? Hoćete li pokušati novu stranku osnivati? Hoćete li ići kroz druge stranke probati? Ili ćete se još probati boriti za ovaj HSS? Pa moram priznati to vam, evo i Štefe to spomenuo i razgovaram sa ljudima, to vam je ko, malo ću grubo reći, kad žena koju volite vas ostavi, pa ne morate reći drugi dan, ono, kaj buš našao drugu ženu, drugu curu, ili buš, mislim, želim vam reći, ono, mora proći nekako vrijeme, prvo bolovanja i svega, da se uopće, već to i prolazi polako, da se zbereš, di si, što si, gdje si, onda ćeš razmišljati što dalje u životu i što će ti se dogoditi u životu, jer nije odluka laka, evo, Štefe od 95. ja sam isto od 95. član stranke, dugo je to, to su prijateljstva, kumstva, toliko potrošenog vremena, toliko kontakata i nije to sad da vas neko izbaci samo tako kao da je to njegova prčija, to puno boli i to pozivam i ljude koji su članovi stranke, ako ovo gledaju, moraju za to suosjećati. Nažalost, postali smo bezosjećajni, postoje, mak smijem tako reći, navodnike Amerikanci, pa nas briga što se drugom događa, bitno da se meni to ne događa, ali ono što ja mislim da će se to dogoditi još nekim članovima stranke koji danas podržavaju Krešu Beljaka i evo, u vašem studiju govorim, htio bi da razgovaramo u lipnju mjesecu i Beljak će sigurno nakon lokalnih izbora još jednu garnituru posmicat koja će proći, kojemu potencijalno bi bila opasnost. Ali zapravo mi već sad govorimo o velikom broju ljudi. Nije to 90, preko 90 ljudi je suspendirano. To nije malo. Da, ali je promijenjeno puno delegata. Ja sam recimo sakupio potpise prvi puta za kandidaturu i Beljak je po skupštinama išao mijenjati te delegate koji su meni potpisali. Tako da dio tih ljudi neće moći još u subotu jer nisu delegati. Drugo, čisto načelo demokracije. Suspendirana je Marijana Petir i Darko Koren i Zdravko Šarić ko predsjednici županijskih organizacija. I onda i Dinko Pirak, recimo, u Bjelovaru. I onda kada su oni pod suspenzijom, a Štef je rekao još se ne zna da li ste krivi ili niste, njihove županijske su raspuštene, imenovani ti neki ovlaštenici i oni su proveli skupštine mimo statuta, mimo pravila. Dok se još čeka ovo. I danas to i sutra, ako vrati Marijanu Petir u stranku, ona više, ona je član HSS-a. Jer je njena županijska umeđu vremenu uz malverzaciju u Lekeniku i nekim općinama napravila skupštinu, izabrala novog predsjednika i sad ću im reći nevin si. Kao na radnom mjestu udalje vas na jedan dan, ali zaposle drugoga veli, e nevin si, ali se te nemamo kam vratiti. Jer nažalost tvojeg radnog mjesta nema. Znači, temeljna demokracija, temeljno pravo, temeljna... Sve stvari se krše, ali nažalost to ljudi u stranci se boje, neke nije briga jer samo se nadaju da oni nešto poentiraju, nešto malo dobe, a Beljaku je to postao način rada. Znači, on ne razmišlja, znate ono, ko čovjek koji se tuče po kafićima, to me jedna tuča više manje briga ga. Sad još jednoga ću razbiti, šta sad? Još jednog ću suspendirati, briga me, tako i tako me pljuju zbog toga, pa sad još jedan tako i mene dokačio, sutra će nekog drugog, jer njemu je to sve jedno, njemu je to način funkcioniranja. I dobro, kako će to onda u subotu točno izgledati? Znači, okupit će se delegati, koliko uopće bude delegata prisutno na ovakvim izbornim skupštinama? Evo samo nonsens. Tu smo i u Zagrebu, ja sam predsjednik, bio jesam, Štef je bio potpredsjednik, mi smo u svim rezultatima u vrhu stranke po rezultatima i nama je smanjivo članstvo, neku reviziju napravio kao da imamo 1000 članova, pa nam je smanjio, znači
taj proces strahovlade traje duže, nije samo moja suspenzija. I čak mi onda to prihvatimo zbog HSS-a, reko idemo na skupštinu, idemo zabrati 20 ljudi da nas ne raspusti, jer je donio odluku, ako mi to ne prihvatimo, da će nas raspustiti. Znači, on je temeljen telefona kao koji se nije javio, nije član HSS-a za njega ili koga oni nisu nazvali. I sad samo da vam kažem, a Splitsko-Dalmatinskoj, koji ima katastrofalan rezultat, Dinama, njima je povećao broj članova, sad oni imaju 48 delegata, a grad Zagreb ima 20 delegata na skupštini. Tako da će on tamo imati ljude koji će biti za njega. On ima većinu, da je mene pustio i u kandidatski proces, vjerujem da bi on malverzacijama, marifetlucima došao do te većine, jer to neke ljude, ljudi koji nisu članovi stranke, su postali članovi stranke jučer, su postali delegati na glavnoj skupštini HSS-a u Zadru, apsolutno ne statutarna skupština, falsificirana, ali to naprosto njega nije briga, njemu je bitno u nedjelju imati štambilj i potpis i to je najvažnije. Evo, sad ćemo uključiti ovoga uživo na telefonu, je vaša kolegica u nevolju, ako ju tako mogu nazvati, gospođa Marijana Petir, naša poznata europarlamentarka. Gospođa Petir, dobro nam došla, bez obzira što nije dobar povod, ali vi ste nam dobro došla u razgovor. Pa evo, jedan molim vas kratak komentar svega što se zbiva, iako više manje već smo dosta toga na tu temu rekli, ali evo, kako vi vidite ovo subotnje događanje, što će to zapravo biti? Dobar dan, pozdravljam vas, vaše gledatelje i gledateljice. Pa nažalost, ovo je jedan tužan trenutak za Hrvatsku seljačku stranku, stranku koja je ponosom bogatom povješću i ponosnim ljudima, zbog toga što je na čelu stranke čovjek koji niti drži do ideologije, niti do vrijednosti HSS-a, niti do nauka braće Radić, što pokazuje svojim svakodnevnim postupcima. Ja i kolege smo suspendirani već 4 mjeseca, a evo prije mjesec dana nam se pridružio i gospodin Matić koji je sad sa vama u studiju. Samo iz tog razloga što smo najavili svoje kandidature na unutarstranačkim izborima, a ono što je svima nama zajedničko jest i to da smo bili delegati za glavnu skupštinu. Kada je gospodin Beljak uvidio da gubi povjerenje unutar stranke, da se članovima stranke ne sviđa način politike koju on provodi, da se mnogobrojni članovi stranke srame takvog predsjednika jer on koristeći jezik ulice konstantno nanosi štetu HSS-u, on je odlučio onda promijeniti članove, odnosno promijeniti delegate. Svako ko je rekao da takav pristup nije dobar i da to trebamo promijeniti na unutarstranačkim izborima, je suspendiran. Kroz ilegalne skupštine Krešo Beljak promijenio je sastav delegata i u principu ova skupština koja se održava sada u subotu je ilegalna, jer ako je bazirana na delegatima koji su izabrani na protustatutaran način, onda ja očekujem da Ministarstvo uprave na to reagira i da jednostavno takvu skupštinu ne odobri i ne verificira. S druge strane, ono što je još strašnije, dakle u toj nekoj svojoj grčevitoj borbi da ostane na čelu HSS-a, Krešo Beljak je odlučio promijeniti pravilnik o načinu održavanja skupštine, koja je uvijek birala svoje vodstvo tajnim glasovanjem, bez obzira koliko kandidata bilo. On je sada taj pravilnik promijenio i po prvi puta glasovanje će biti javno. Dakle, to metodom pritiska i zastrašivanjem da ljudi ne mogu slobodno izraziti svoj stav, on u stvari pokušava i na taj način zadržati se na mjestu predsjednika HSS-a kako bi do kraja uništio Hrvatsku seljačku stranku. Što vam je uopće sada činiti, gospođo Petir? Hoćete li vi išta činiti? Hoćete li ostati u stranci pa vidjeti što će se događati? Hoćete li izlaziti? Pa mi smo upozorili delegate, na njima je odgovornost. Dakle, još delegati uvijek mogu reagirati na sve ovo što se događa i na skupštini reći jedno veliko ne Kreši Beljaku zbog toga što ovo što on provodi nije politika Hrvatske seljačke stranke. Dakle, naš poziv delegatima je zasigurno jedan od pokušaja da spasimo što se spasiti da u Hrvatskoj seljačkoj stranci i ja se nadam da će oni postupiti po savjetu. Ha, dobro, to ćemo vidjeti, nećemo morati dugo čekati ni vi ni mi, to ćemo vidjeti već u subotu. Hvala vam lijepo na ovome uključenju, a onda ćemo post festum vjerovatno kada to sve završi i kada vidimo rezultate svega, naravno se opet čuti ili vidjeti ovdje uživo u studiju. Hvala vam lijepo, gospođo Petir. Hvala vama. Poštovanje, doviđenja.
Evo, gospođa Petir je spomenula ministarstvo uprave. Vi čekate sad neke nalaze ministarstva uprave, gospodin Horvat, gospodin Matić? Pa mi, znači, ministarstvo uprave, vi ste prijavili te neke žalbe, ali da budem iskren, nisam ja neki preveliki optimist, jer naše ministarstvo uprave više skretničar, pa ono, dok stvari se, ko policija kad dođe, pa kad tek završi sve, onda dođu napraviti uviđaj. Oni traže očitovanje od HSS-a. Ja se nadam da će oni nakon ove skupštine ozbiljno tome razmotriti, da će nepravilnosti koje su jese, koje su evidentirane, koje su jasne, primjerice u Zadarskoj županiji, i locirati. Ako smijem samo vam nešto reći, minuta prvo. Jučer me zgrozila izjava Kreše Beljaka, pazite, čovjek izjavi u javnom prostoru Republike Hrvatske da je Hrvatska ima danas manje samostalnosti nego što je imala 90. godine. Znači, to je nekakva jugonostalgija i za bivšim vremenima, da je Hrvatska tada imala neku samostalnost. Da to kaže, da mi oprosti Stipe Mesić, onda bi još razumio da čovjek žali za nekim bivšim vremenima, ili Joža Manolić ili tak neko, da ne nabran te ljude koji su, meni su pojam tih bivših vremena, nek mi oproste oni što sam i sada spomenuo, ali dok to izjavljuje predsjednik HSS-a, to je tragedija. A samo da vam kažem, na tragu tih komunističkih metoda, znači, nakon što sam suspendiran, navedeno je neki članak u novinama što se pokazao da je neistina. Rečeno je da nisam plaćao dužničku naknadu ni kune, što je laž. To ste pokazali račune. 10.700 kuna. E sad, toga u odluci o političkoj odgovornosti od petka nema. A samo da vam kaže čega ima. Znači, namjerno i smišljeno je širio dezinformacije i neistine. Želim vam reći ko ono tome... To je verbalni, da, neki delik. Ne, ali bez konkretnog. Znači, ko nekim 70. godinama, znate ono, širili ste dezinformacije i pjevali zabranjene pjesme. Znala sam čak i koji članak je bio, više se, hvala Bogu, ne sjećam, zaboravila sam. Nažalost, to vam dokazuje da razlozi suspenzije nisu nikakvi drugi, nego samo potencijalna kandidatura i strah za zadržavanje fotelje. Meni je to žao reći, meni bi bilo draže i za HSS bi bilo bolje da je i Beljak pobjedio u zdravoj utakmici i Marijanu Petir, Darka Korna i Nenada Matić. Jer ako ste vi uvjereni da ste uspješni sa 5 mandata koji vam je dao SDP i Zoran Milanović, onda će to prepoznati drugi. Evo, gospodine Horvat, za kraj, gospođa Petir je na neki način apelirala na delegate subotnje skupštine. Mislite li da će taj apel dopriti na njih s obzirom na način kako su zapravo sad ti delegati u jednom dijelu i došli do te izborne skupštine? Što se tu još može učiniti? Pa na samoj skupštini, ja mislim, vrlo teško. Ako je ovo točno, ja sam dobio materijale, među vremenom sam ja istupio, nisam uspio pročitati poslovnik u radu glavne skupštine. Ovo što kaže gospođa Petir da je promijenio. Ako je to na taj način promijenjeno, onda to upućuje na definitivan pritisak i stvaranje straha. Znači, vi kad imate listić, kad trebate zaokružiti, vi na tajnom glasovanju ste slobodni. Nemate straha i možete donijeti svoju odluku, onu koju zbilja želite. No, međutim, na ovaj način vas gledaju neki vaši šefovi pod navodnike i vi iz straha to morate učiniti. Mislim, ne govorim ništa novog, da li se boje za svoj posao, da li za svoje dijete negdje nešto. Razumijete. Tim to, gore, to sve skupa to zapravo. Trebali bi biti hrabri, jer to je samo stranka, bez obzira na sve. Ja sam privatno u poduzetništvu 26 godina i ne ovisim u politici, niti živim od politike, niti se u životu sam ikad s tim financirao, tako da znam i razumijem te ljude. Ali oni koji ih vode ili nas vode bi trebali biti drugačiji. Tako da, ako je to javno glasovanje, onda je to nemoguća misija. Ako je to tajno glasovanje, onda je to na savjesti ili na, odnosno na savjesti ljudima, odnosno koliko su oni upoznati sa stanjem općenito tih događaja. Ljudi su jako malo upoznati, jer taj glas je zaustavljen. On putuje preko čelnih ljudi prema dolje, a ako sam ja u grupi kod gospodina Beljaka, onda ja to pokušavam malo smiriti. Ono što je više za mene zabrinjavajuće je poruka demokracije u Hrvatskoj, poruka stranačkom životu. To je ključ pitanja. Mi ovdje sad ne samo da govorimo o problemu HSS-a, to je generalni problem i drugih političkih opcija. Znači, jaki moćnici zaustavljaju određene procese. To nije dobro. I moja poruka je na ovaj način da mi moramo, znači, otvoriti te procese, da ministarstvo uprave mora stati iza određenih ljudi. Zna se, jedino ako ste bili ili imate pravomoćnu presudu, vi ne možete biti kandidat nigdje. Jasno. A znači, ovdje čovjek, slobodan čovjek, to što ja velim vama nešto, i to treba ukinuti, taj
delikt ili već kak se zove, da vi i van stranačkih nekih prostora možete slobodno govoriti. Jer to je nakaradno da vi jedino smijete govoriti i zastupati svoje stavove. Ja ih mogu zastupati, ali ovo je moje mišljenje. Jasno. Tako da, evo, to je neka poruka. Ja ne želim loše HSS-u. Ja sam dijete HSS-a. HSS će uvijek ostati meni ovdje. I vjerojatno onaj dan kad gospodin dotični ne bude predsjednik, ja ću se vratiti u HSS, jer nemam nakanu biti u niti jednoj drugoj stranci. Nije jednoj drugoj stranci. Dobro. Onda, gospodine Matić, vidjet ćemo što nam nosi subota. Bićemo pametni koliko se to može biti početkom sljedećeg tjedna, pa ćemo se vjerojatno opet vidjeti da vidimo šta će dalje biti. Što ćete raditi, što ćete poduzeti, da, hoćete li onda usporavati stvarno samu skupštinu, kao što je gospođa Petir rekla, proglasila ju ilegalno. To sigurno hoćemo, ali će opet ministarstvo uprave morati dati pravorik. Da. Hvala vam lijepo za sada. Poštovani gledatelji, kratki predah i onda nam dolazi Kristijan Božarov najaviti snijeg. Ma niti je SDP lijevi, niti je HDZ domoljubni. Oni su interesne zajednice. Pa zar vam ne izgleda Plenković, on bi mogao biti bolji predsjednik SDP-a. A Milanović bolji predsjednik HDZ-a. I zato ih treba, ja predlažem, i to treba javno govoriti, da se oni ujedine. Prošla su vremena kad su pravaši imali dva zuba u glavi dva razreda osnovne škole, nož u zubima, jeli janjetinu, mladi Luke slušali Thompsona, nismo imali pojma o ničem. Danas okupljamo mlade, stručne, sposobne, ovo što se tiče Thompsona, janjetine, mladog Luka i dalje stoji. Evo nam Kristijana Božarova. Jako sam se razveselila, normalno Kristijanu sam se razveselila kao i uvijek, ali došao nam je Kristijan najaviti snijeg. To neće naravno razveseliti ni vozače, ni sve one koje imaju neke veze. Neće čak razveseliti vjerovatno ovaj ozbiljni snijeg ni školarce, jer škola počinje sljedeći tjedan, a pravi snijeg tek dolazi sljedeći tjedan, ali sve ljubitelje snijega, kao što sam na primjer ja, silno će razveseliti. Dobar dan, Kristijane. Dobar dan svima. Mislim da smo tamo negdje u prije Božića bili dobri proroci, da tako kažem, Božićan da će snijeg prorok, past. Inače, hvalim te svima, samo da znaš što nije reklama, ali stvarno pogađaš fantastično. Tvoje prognoze su odlične i hvala lijepa. Već se veselim slušati što će biti. Nadam se da će biti točno onda i ovaj put, jer ja se isto tom snijegu veselim. Nikako da dođe pravi snijeg, evo, dosta kasno, opet u sezoni. Tek je, već je sredina siječnja, a tek ćemo dobiti pravi snijeg. Prva predispozicija se već dogodila. Pala je temperatura, odnosno porasla je temperatura. Nismo više u onome strahovitome minusu koji je zdrav, ali je stvarno bilo par dana fajn zima. Točno. Vrhunac hladnoće bio je prošli vikend i zadnja dva dana. Danas je to već značajno popustilo. Sad još čekamo vlagu i onda da se temperatura samo malo onako uskladi, korigira sa tom vlagom, da s ovih 7 koliko je danas i koliko će još biti sutra prije snijega, temperatura onda taman s tim oborinama malo padne i da bude na onih idealnih 0 stupnjeva kad pada onaj obilni, gusti, mokri snijeg koji očekujemo sutra. Ali sve će krenuti zapravo s kišom, ako sam te dobro razumjela. Idemo sada. Imamo ovu jednu fotografiju. To sam jučer fotografirao u Tkalči u Zagrebu.
A to nije bilo od snijega, to nego je od soli, od soli, da, jer sole... Pa sam, nije da ikoga napadam ili nešto, ne razumijem se baš u zimsku službu, ali zar je potrebno tako puno soli? Ne znam zašto je toliko sve slano, grad je doslovno bijel od soli. Vjerojatno su se bojali poledice, ali ovo sve ide u Savu sa prvom kišom sutrašnjom. To je ogromno zagađenje tla, podzemnih voda i rijeke Save. Možda, kažem, nije na meni, ali ne znam da li je potrebno malo baš... Malo te iznenadila, iznenadila ta bijelina, me količina te soli. Da. Da, mislim da su se već nešto i ovoga opravdavali u medijima o čemu se točno radi. Da, ali ne bih htjela sad prenositi, nisam se pozabavila time. Idemo mi na naše, znači, karte. Rekli smo zapravo prvo kiša nam dolazi. Prvo kiša, tako? Ali ono što je bitno sad sa ovom prognozom i sa ovom soli i sa ovim hladnim tlom. Tlo se zaledilo do 30 cm dubine. To je rijetkost, imali smo tu golom razicu. Niske temperature bez snježnog pokrivača koji bi poslužio kao izolator. Tlo je duboko zamrznuto, tako da sad ovih jedan dan topline ga neće baš ugrijati. Tako je. I sada možda je i dobro da ima ovako nešto više soli, na to ide kiša, koja se zbog te soli neće smrzavati na tlu, osim možda rijetko gdje baš nije posoljeno nimalo, ali ne očekujemo baš neku značajniju poledicu. Dakle, najobičnija kiša je najvjerojatniji scenarij sutra već od jutra. Lagano će sipiti na plus 5, plus 6 i onda rez u ovo doba, znači negdje oko 3-4 sata poslije podne u petak, sjeverni vjetar. Preokret. I nagli prelazak u gusti, mokar snijeg, onu pravu mećavu. Ta mećava će se sa sjevera Hrvatske širiti prema istoku i jugu, zahvatit će onda cijelu središnju Hrvatsku, Slavoniju do večeri, Liku, Gorski kotar, tako da sutra do večeri čitava unutrašnjost ima 10 do 20 cm snijega. Zagreb spada tu među ove niže brojke. Gradska mikroklima, dosta soli, znamo što je u Zagrebu uvijek padne manje. Ali Bregići će sigurno biti dobro pokriveni, znači pod Sljeme i... Sljeme 30 cm, pod Sljeme možda 15-20, gradska okolica isto 15-20 cm. Biće dosta snijega. Uglavnom, bit će zimski uvjeti vožnje, računajte na to u petak poslije podne, već poslije posla i ako nekud putujete, bit će to dosta škakljivo. Subota, nedjelja, onda malo predah kao što vidim, ali i zahladnjenje. Tako, jel? Pad temperatura. Vjerojatno će doći do razvedravanja. Kad se otvori nebo, a ispod je snježni pokrivač, to će dosta donijeti niske temperature. Tako da u subotu, a pogotovo nedjelju ujutro, možemo opet očekivati i oko minus 10. Snijeg će se zalediti, smrznuti, dakle bit će ga za zimske radosti, za sanjkanje prije početka škole. Dovoljno, ja mislim, a lijepi dani, ona fina kombinacija jedno sunca sanjkanje, i snijega. Zadnje pred školu, da. Ali ne moramo se brinuti za sanjkanje, tko će uloviti vremena, a vjerujem da će ipak školarcima biti dovoljno vremena za sanjkanje i u sljedećem tjednu, jer sljedeći tjedan imamo onu pravu, čvrstu zimu. Možda čak za zagrebačko područje vrhunac zime. Neće toliko Bandić po minusima. Morat na cmrok voziti snijeg. Morat će ga odvoziti, a ne voziti. Biće to zanimljivo jer se dosta velike količine snijega pokazuju. Evo, prvo ovih 10, 15, ponegdje 20 cm u petak i onda taman malo predaha da počistimo prvi nalet i onda od ponedjeljka na večer lagano kreće onaj mekani, tihi snijeg, rahli, suhi, na minus 3, minus 4, minus 5 i on bi mogao kontinuirano padati čitav sljedeći tjedan. Ne ono doslovno bez ne prekida. Ne krkata, ali padata. Da, lagano, umjereno. I tako da bi ga se moglo u tih par dana od utorka pa do petka, subote, nakupiti možda i novih 20 cm. Možda i više, vidjet ćemo. Što nas očekuje za vikend u ostatku Hrvatske, na Jadranu, u Goriju? Evo, ovi na Jadranu oporavljaju se od ovog šoka. Gadno je bilo, hladno, bome, je. Da, je, baš im je. Nisu navikli, čak ajde jedan dan možda, ali to je sad nekoliko dana bilo u komadu. Da. Vrlo neugodna stvar. I ovaj snijeg u Dubrovniku što je pao jučer. Dakle, dosta iznenađenja na Jadranu, gotovo je s time. Hladno val na Jadranu je prošlost, sada ide toplije vrijeme. Puno juga, puno kiše tijekom petka. U petak navečer sjeverni dio gore Opatija, Rijeka, Crikvenica, dijelovi Krka, Cresa, možda vide malo snijega. Ali to je samo onako da paducka, nije ništa veliko. I tijekom vikenda, duži Jadrana, ljepša subota, malo oblačnija nedjelja, ponovo malo kišice u nedjelju, slabljenje bure koja će zapuhati u noći na subotu, tijekom subote će oslabjeti, a u nedjelju opet pojačati. Informacija za one koji će se možda vraćati u nedjelju navečer u Zagreb ili na kopno, moglo bi biti problema sa tom jakom olujnom burom potkraj nedjelje. I sljedeći tjedan na moru puno bure, ne puno oborina, ali puno vjetra
i opet onako relativno hladno, to su temperature iznad nule, ali ne puno. Ali opet ne ono previsoke. U Goriju vidim stabilno hladno, slab snijeg, ništa. I stabilno snježno. Da, stabilno snježno. Biće ga puno u Goriju, već sad, evo, petak 30 cm, sljedeći tjedan novih 30, 40, 50 cm. Kad se vidimo sljedeći put, kad se biće zanimljive brojke. Kad se vidimo, Kristijan, sljedeći put, ti ćeš vjerojatno do nas doći na skijama. Ako sve bude u redu s ovom prognozom, doći mogao bi se do skijati, malo, da, do skijati. I sa brojkama o visini snijega i sigurno neću biti u tenisicama kao danas. Da. Dobro, mislim da smo najavili ovoga sve što se imalo za najaviti. Nismo napravili nikakve ove dramatično bombastične koje opet gledamo i slušamo najave po različitim medijima, portalima i tako dalje. Napomena samo možda o našim meteoropatima. Nagli pad tlaka ide ove noći i sutra ujutro. Južina je. Pa ako vas zaboli glava ili nešto, ili to je to. Ili vam se jako spava, to je obično pred snijeg. Ljudima da, brzo će proći. Spava pred snijeg, ne znaju da je to zbog tlaka. Evo, pa evo sad sam ti to na neki način objasnio. Hvala ti lijepa za danas. Ja sam presretna s tvojom prognozom i veselim se evo već unaprijed. A ispričavam se svima onima kojima to beskreno ide na živce, jer znam da ima gomila ljudi koji ne podnose ljude koji se ovako vesele nekom snijegu. U svakom slučaju, hvala vam lijepa, poštovani gledatelji, što ste se družili danas sa nama. Ponovno smo sutra zajedno u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja. Bye.